Zahvaljeni su se Marija, dragi gledatelji televizije Zapad, dragi vjernici. Danas, 24. siječnja, crkva slavi treću nedjelju u liturgijskoj godini, a u našim crkvama slušat ćemo iz Evanđelja po Luki. Kad već mnogi poduzeše sastaviti izvješće o događajima koji se ispuniše među nama, kako nam to predadoše oni koji od početka bijahu očevici i sluge riječi, pošto sam sve od početka pomno ispitao, naumih i ja tebi, Teofile, sve po redu napisati, da se tako osvjedočiš o pouzdanosti svega o čemu si poučen. U ono vrijeme, kad se u snazi duha vrati u Galileju, te glas o njemu puče po svojoj okolici, Isus, slavljen od sviju, naučavaše po njihovim sinagogama. I dođe u Nazaret, gdje bijaše othranjen, i uđe po običaju svome na dan subotni u sinagogu, te ustane čitati. Pružiše mu knjigu proroka Izaije. On razvije knjigu i nađe mjesto gdje stoji napisano: Duh Gospodnji na meni je, jer me pomaza. On me posla blagovjesnikom biti siromasima, proglasiti sužnjima oslobođenje, vid slijepima, na slobodu pustiti utamničene, proglasiti godinu milosti Gospodnje. Tada savi knjigu, vrati je poslužitelju i sjede. Oči sviju u sinagogi bijahu uprte u njega. On im progovori: danas se ispunilo pismo što vam još odzvanja u ušima. Evo, braćo i sestre, čuli smo sam početak Lukina evanđelja. Evanđelist Luka nije bio sam očevidac, nije sam bio apostol, niti je pratio Isusa u stopu dok je Isus hodao zemljom i činio čudesa. Nego on bio učenik svetoga Pavla, sam po struci bio je liječnik i sam, kako kaže, budući da je već mnogo ljudi sastavilo izvješće o događajima koji se zbili. I on je odlučio sve pomno istražiti, ispitati i napisati koncizno evanđelje o tome kako je Isus, što je propovjedao, što je činio i koja je zapravo poruka radosne vijesti. Mi puno puta, posebno u zadnje vrijeme, u medijima čitamo o različitim otkrićima arheološkim, vrlo senzacionalistički, kako zapravo evanđelje je nastalo nekad kasnije, kako zapravo pravi Isus koji je živio na zemlji nije onaj kao što je prikazano u evanđeljima, i takve neke glasine i dezinformacije, gotovo laži, se šire sve više i više. Mi u današnjoj Bibliji imamo 4 evanđelja, koje znamo da su Matej, Marko, Luka i Ivan. I ta 4 evanđelja nastala su od 90. godine do nekih 120-130. godine po Kristu, dakle nekih 70-80 godina nakon što je Krist uskrsnuo i uzašao na nebo. Mnogi još tada su bili živi koji su Isusa svojim očima vidjeli i to su prenijeli. Dakako, prva kršćanska zajednica nije se uopće trudila u početku zapisivati i sastavljati pomne zapise, nego su tu radosnu vijest propovijedali od usta do usta, usmeno, te kasnije, i očekivajući dakako brzi dolazak Spasiteljev, te kasnije, evo, kao evanđelist Luka, pišu evanđelja na ovaj način koje znamo, a to kasnije, dakako, puno je ranije od onoga što mediji često žele reći. Što mi čitamo u evanđelju? Da li je to samo priča, samo neka pripovijest ili uistinu povijest? To je jedno pitanje za egzegete, za biblijske stručnjake i teologe. Ono što je za nas vrlo važno, da poruka Isusova koju imamo u evanđelju je za nas istina, jer nas vodi u put spasenja i daje nam sigurnost u životu. Točno kako i što je bilo, to prepustimo stručnjacima koji dakako imaju puno izvora i puno svetih spisa iz najranijih vremena, a nama neka nas vodi u našem životu evanđelje koje smo čuli od apostola i od onih koji su iz prve ruke vidjeli Gospodina. S ovim riječima želim vas pozdraviti i zaželjeti vam ugodnu i blagoslovljenu nedjelju.